To nije nešto što se može riješiti preko noći. Postoje nekoliko lokacija za taj Jarunski most. Hoće li biti sa zapadne strane jezera, hoće li biti sa istočne strane jezera ili postoji još jedna zapadnija varijanta koja ne ide u samo jezero kako bi što manje utjecalo na rekreativnu zonu samog Jaruna. Tako da tu se vode još neke analize i onda ćemo vidjeti šta je tu primjereno. Međutim, to nisu projekti koji mogu biti riješeni preko noći jer, kaže, 15 godina se rješavaju. S druge strane, ono što isto tako smo jasno rekli, a što možemo vrlo relativno brzo riješiti, jest ulaganja u postojeće mostove. Znači, mi ćemo uložiti... Bog! Znači, mi ćemo uložiti preko 300 milijuna kuna u postojeće mostove kako bi ih konstrukcijski ojačali. Znači, još jedno, 300 milijuna kuna. Za to možete izgraditi dva nova mosta. A mi želimo prije svega ojačiti konstrukcijski postojeće mostove, jer su oni u katastrofalnom stanju i ne daj Bože da se dogodi novi potres, novi Zagreb ostaje odsječen od svih bolnica koje su na sjevernoj obali Save. Znači, to nije nešto što se politički lagano vidi, kad bi ove radove koje radimo primjerice sada na Jadranskom mostu i koje ćemo i dalje raditi. To se ne vidi tako lako politički, pa svi pitaju zašto mi to radimo i što da gradimo novi most. Ja mislim da je prvo nulta točka da ojačamo postojeće mostove prije nego što gradimo novi most. I to je nešto što će možda politički se neće toliko vidjeti kao novi most, ali ja ću mirno spavati jer znam da se napravi apsolutno sve što je potrebno da ovaj grad bude sigurniji ako bude novi potres.